Opa, Cuparin, Graja, Afrika, Paprika. Orilo se sinoć na Opatijskoj ljetnoj pozornici. Severina i Goran Bregović u tandemu raspametili su preko 3000 ljudi, što obični raje, što VIP uzvanika. Iako surađuju već godinama, ovo im je bio tek prvi zajednički koncert, a kako stvari stoje, i tek prvi u nizu. S njom je fino, ja volim s njom. Ja producirao sam u ploču 2 godine, nekako mi sve bilo žao da završim. Skoro da više ni nema pjesme s tog albuma koju Sevki i fanovi, ali oni ne tako zagriženi, ne pjevaju iz sveg grla. Kada Severinina štikla kroči na pozornicu, znaju svi, vrijeme je za gibanje bokova i njezin poznati duplo češći tempo. Znaš, vrlo malo njih ima taj neki mali talent da sebe vidi i kao 18-godišnju, 25-godišnju, 35-godišnju i 60-godišnju, znaš stvar. Većina ljudi sa estrade voli da uvijek imaju 17 godina. A u 37. će, ukoliko zvijezde ne odluče drugačije, Severina uploviti u bračnu luku. Nakon ovog zajedničkog koncerta, kaže Brega, možda će kroz prve sate bračnog života Slavka i Severinu glazbom ispratiti upravo on, aludirajući na svoj prateći bend, orkestar za vjenčanje i sprovode. Ja sam specijalista za to. Nema ko drugi. Ko bi drugi ako ne? Bolje na vjenčanje nego na sprovode. I zato sam specijalista. Ovi Mike Jackson, ovdje su pametni. Da. Ako ne mikrofona, vjerojatno će odsvirati nekoliko akorda na gitari, no sigurno će se prihvatiti koje čašice šampanjca. Kao prvo da nazdravi mladencima, a usput i malo promovira svoj posljednji album znakovitog naslova. Brega za In Magazine pojašnjava zašto alkohol kao ime albuma. Ja sam iz porodice koja je otac bio alkoholičar. Ali ja znam da se vjerojatno sam normalno sjedim se izvinjavu zašto pravi ploč koja se zove alkohol, ali ja mislim da čak i ne moram se mnogo izvinjavati, ja dolazim iz kulture u kojoj je muzika uvijek bila samo pravljena za alkohol. Mi nemamo klasičnu muziku i to je nas promašilo. U svojoj će klasičnoj maniri Severina uskoro nastupiti na Splitskom festivalu. Hoće li joj velik bumbar s malim žalcem iz pjesme Ko to pita osigurati pobjedu i dijamant težak 10.000 eura, kaže Sevka, najmanje je bitno. Mislim sam da ću biti čak u nekom dijelu koji je više onako revijalni, ali eto, ispada smo u tim takvičarskim večerima, pa nije važno, nikna je pjesma. Pjesma je samo bila bitna i na sinoćnjim opatijskom probijanju leda, a nastavak zajedničkih koncertnih aktivnosti Severina i Brega najavljuju za vrlo blisku budućnost.